O ovome smo govorili, o ovoj pljački stoljeća, smo govorili u Saboru. Imamo i prijave i na sudu smo, ali uglavnom bitno je ponoviti da su vlasnici Hrvatske, PPD i ta grupacija koja se financira na ruskim kapitalom, da su i vlasnici ovoga zemljišta i ove pljačke od 2 milijarde kuna pod pokroviteljstvom onih koje oni sponzoriraju, a to je HDZ. To je vrlo bitno ponoviti. 2 milijarde kuna, 30 hektara, najlipše zemlje na svitu, uz more. I ta pljačka od 2 milijarde je data vlasnicima, koji su vlasnici, ovdje, to se, evo, ponavlja, neka sam na sudu, PPD, sponzori HDZ-a, kojem predsjednik Andrej Plenković, gdje je umješan njegov savjetnik Mate Granić, gdje je umješano državno odvjetništvo, kako bi opljačkalo hrvatski narod, a sve pod pokroviteljstvom ruskog kapitala. I to je vrlo bitno ponavljati. I nadam se će mediji ovo objaviti. Ovo je okupacija Hrvatske. Ovo je pljačka Hrvatske pod pokroviteljstvom, ponavljam opet, AP-a, njegovog savjetnika, državnog odvjetnika mecene i gazde državnog odvjetništva Bajića. I ovo je nezaustavljivo pljačkanje Hrvatske, poglavito kad govorimo o našoj obali. Zato hvala hrabrim gradskim vijećnicima, mom kolegi županijskom vijećniku, koji se usudio ovo kazati, a nadam se i molim vas, medije, objavite ovo. Svi okupatori, od Turaka, koji su prošli od 715. kad je bio napad na Sinj, do danas, manje su opljačkali Hrvatsku nego što radi sada ekipa predvođena Andrejom Plenkovićom pod pokroviteljstvom ruskog kapitala i PPD-a.